Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. One dane bijaše svadba u Kani Galilejskoj. Bila ondje Isusova majka. Na svadbu bijaše pozvan i Isus i njegovi učenici. Kad ponesta vina, Isus uče njegova majka. Vina nemaju. Kaže Isus, ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Na to će njegova mati poslužiteljima. Što god vam rekne, učinite. A bijaše ondje židovima za čišćenje 6 kamenih posuda od po 2 do 3 mjere. Kaže Isus poslužiteljima, napunite posude vodom i napune ih do vrha. Tada im reče, zagrabite sada i nosite ravnatelju stola. Oni odnesu. Kad okusi vodu što posta vinom, a nije znao odakle je, znali su sluge koji zagrabiše vodu, ravnatelj stola pozove zaručnika i kaže mu, svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapiju gore, ti si čuvao dobro vino sve do sada. Tako u Kani Galilejskoj učini Isus prvo znamenje i objavi svoju slavu, te povjerovaše u njega i njegovi učenici. Nakon toga siđe sa svojom majkom, s braćom i sa svojim učenicima u Kafarnaum. Ondje ostadoše nekoliko dana. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, riječi Svetog Evanđelja nekad su nam toliko jasna, ali nekad znaju biti i nejasna. Pitanje je koliko svatko od nas tim riječima Svetog Evanđelja pristupa s vjerom i sa potrebom da nas riječ Božja oblikuje, preusmjerava. Ili ćemo možda radije na svoj način očekivati od Boga određenu uslugu. U današnjem evanđelskom odlomku isprepleće se mnoštvo pozadinskih radnji, koje izvana toliko nisu vidljive, ali ipak su prisutne. Imamo izvana svadbu, veliko slavlje, veliko veselje. Nešto što je nama tako dobro poznato, jer praktično svatko je od nas prošao neku proslavu, od krštenja do vjenčanja, pričesti, krizme. Pa i organizacija sprovoda zna biti poprilično zahtjevna, toliko stvari treba pripremiti. I uvijek ostaje nedoumica, jesmo li dovoljno sve pripremili, jer treba još nešto što nam još nedostaje. Netko će raditi određenu rezervu za svaki slučaj. Netko će šapnuti onome koji slavi, ne boj se ako bude poteškoća, priskočit ću ti pomoć. Na jednu od takvih svadbi je došao Isus sa svojom pratnjom. Među njima je bila i Isusova majka. Očito se tu radi o nekom bližem prijatelju ili članu obitelji na kojem je bila pozvana i Marija, jer Marija nije toliko često Isusa pratila na mnogim njegovim mjestima. No, zanimljivo, kako mi znamo često na određenim proslavama primijetiti određenu manjkavost, da su možda plate slabo popunjene ili da nečega nedostaje, da je vrlo brzo nestalo određenog pića, kolača, da možda se domaćin ne trudi dovoljno. Kako reagiramo u takvom trenutku? Ako nam je prijatelj, onda ćemo mu šapnuti, pomoći ćemo mu to, potrčati kući, donijeti nešto. Ako nam netko nije drag, imamo dobrog argumenta za kasnije ugovaranje ili komentiranje.
Što je Marija učinila? Niti se obratila domaćinu, niti je ogovarala, nego je se okrenula svom sinu i zabrinuto rekla, vina nemaju. I ovdje, brate i sestro, imamo jedan element na koji će se mnogi uhvatiti i reći, vidiš, Marija pazi na, ne samo na toj svadbi, nego pazi na nas. Utecimo se Mariji, jer ona što kaže svom sinu, to će sigurno biti riješeno. Neće, brate i sestro. Jer imamo odgovor u tom unutarnjem dijalogu između Isusa i Marije, u kojem Marija dolazi sa zahtjevom, vina nemaju, a Isus se okrene i kaže, pa žena, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Što ova rečenica može značiti, brate i sestro? Mi ćemo tako često u svojoj potrebi, opravdanoj potrebi, stavljati veliku nadu da će nam u toj potrebi pomoći Marija ili niz drugih svetaca. Imamo neke svoje svece, miljenike, koji nam, kako mislim, uvijek pomažu. Neki baš tragaju za tim nekim moćnim svecima koji će eto riješiti problem. Pa kažu, sveta Rita je zaštitnica nemogućih stvari. No, mislite da to vina nemaju, nije i sam Isus primijetio? Zar mislimo kao vjernici da naše probleme ne primjećuje sam Bog? E tu se često razilazimo u nekom svom poimanju. Tu često dolazimo na raskršće na koje nas neće Božja riječ povesti dalje, nego ćemo ostati zakopani tragajući za nekom pomoću. Onda pomozi ovaj svetac, onaj svetac, blažna djevica Marija, kao da sam Bog ne zna ili ga treba udobrovoljiti. I onda još bolje, ajmo lijepo napraviti. Kao što se često u našim ljudskim stvarnostima stvara veza, vezica. Hajde, imaš li nekoga vezu? Nedavno me jedan moj prijatelj zove i kaže, imaš li vezicu? Sad ga prvo pomišljam, o čemu govoriš? I on govori uporno o vezi, a ja pomišljam da on govori, mene pita gdje se mogu kupiti ili nabaviti, ima li možda kod sebe onih vezica za cipele. Potpuno krivo poima. Ja kažem, pa kako se znao, prije par dana sam stvarno kupio vezice. On sad zbunjen meni kaže, ma kakve vezice? Ma vezice za cipele, me to pitaš? Ma ne to, pitam te, imaš li neku vezu tamo u carini da mi zaposliš nekog mog? Ja kažem, ne znam, prijatelju. Ne znam. Ovo nije naravno poziv ako neko od vas ima vezu u carini da sad mene treba pomoć. Nego želim reći, taj odnos u kojem tražimo određenu vezu za života, za neki posao, nešto drugo, onda idemo, ajmo otvoriti molitvenik raznih svetaca, pomoće sveti Ante, Padre Pio, pomoće ovaj, pomoće onaj. Zar možda Isus svima njima ne kaže iste riječi koje je rekao Mariji? Što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. I tu se često stvaraju opet razilaženja od naših očekivanja, koliko god bila realna, koliko god bila potrebna, i da nismo dobili taj odgovor. Pogotovo kad se radi o pitanju života i smrti, kad se radi o bolesti. Tada se ljudska duša, ljudsko tijelo, ljudska psiha razdvaja. Zašto meni Bog nije pomogao? Zašto meni svetac nije pomogao? E onda se netko brže bolje sjeti i kaže, zato što si ti sav u grijesima. A ko nije? A ko od nas nije u grijesima? Ko od nas ne sagriješi barem 10 puta dnevno? Osim onih koji kažu da oni nikad ne griješe. To je druga tema. Takvima ne treba onda niti posredništvo. Za takve najbolje lijepo skinuti sve kipove sa oltara i staviti njihove slike. Onda ćemo se moliti njima. Ali opet je to druga tema. Ovo je evanđelski odlomak, brate i sestro, jako zanimljiv u našem poimanju gdje smo. Isus, iako se na određen način obrušio na svoju majku, govoreći da to, šta on ima s njom, šta on ima s tim,
Ipak Marija se okreće prema poslužiteljima i kaže, učinite što vam rekne. I kad mi tražimo od Boga da nam Bog nešto učini, ono načelno smo spremni učiniti sve. Sve što treba učiniti samo da bi dobili taj sin. I gledajte što Isus traži od poslužitelja. Poslužitelji su najamnici, brate i sestre. O načinu kako oni rade, ovisi njihova plaća, njihov posao, njihove preporuke. Oni su ovdje najugroženiji. Ispašće da su ti poslužitelji ukrali vino jer ga nestalo. Sad to treba popraviti i treba popravljati na jedan čudan način. Jer Isus traži nemoguće. Što je to nemoguće? Da se u posude za pranje ruku ulije voda i da se ta voda zagrabi i nosi poslužitelju stola, ravnatelju stola. Pa moj Isuse, šta ti jest? Ti normalan. Vidite, u nekom trenutku moramo biti svjesni da Bog za naše dobro i da zbilja u tom potpuno nemogućem uvjetu napravi čudo, traži od nas nešto što nam je neprihvatljivo, što nam je nemoguće, a što je uvjet da bi se stvari kao takve razvijale. Opet jedan raskorak, brate i sestra. I tu mnogi takozvani vjernici padaju na ispitu. A ne, to što od mene Bog traži nema šanse. A to što od mene Bog traži može biti izmirenje s nekim, da prestanem s nekim lošim navikama, da prestanem neke stvari činiti, da počne raditi nešto drugo. A ne, imaću ja radije nekog svog Boga, neku svoju naviku i Bog ako je Bog, on će meni pomoći jer ja sam dobar čovjek. I tu, brate i sestro, imamo tako često situacije po kojima imamo takozvane vjernike. Vjernike u kojima, koji žive od običaja, vjernike koji žive od navike, vjernike koji žive od nečega, ne znam kako to definirati. A moramo biti svjesni da vjera nije uvijek siguran put, nego je put povjerenja. Put povjerenja po kojem život kojega imamo, taj život zbilja na Bog cijeni. Imamo jedan očiti raskorak koji se događa u normalnim ljudskim stvarnostima je kad dijete ulazi u onu fazu puberteta pa se odvaja od roditelja pa postaje neposlušno. Ne mora to značiti da je neposlušno, nego znači da razvija svoj dio. Ali opet je to druga tema. Ali postavljamo pitanje koliko smo puta i ja i ti pred Bogom to neposlušno dijete, koje će po svome. Ja ću moliti kako znam i meni će Bog pomoći. I kad mi Bog ne pomogne, onda ostaje veliki upitnik. Nemojmo uzimati evanđelske odlomke na osnovu zaključka. A ovaj zaključak je super, odlično. Znači, oni su zagrbili vodu, donijeli su ravnatelju stola, ravnatelj stola je pio i onda je zove on mladoženju i kaže, dođi vamo. Ti si očito najbolje vino čuvao za kraj, a trebao si ga dati na početku. E, ovdje imamo opet slučaj po kojem svi mi znamo što treba napraviti. I taj ravnatelj zna što je trebao napraviti mladoženja. Ja pitam, a što je radio ravnatelj stola, osim da je davao komentare? Što tako često mi koji se volimo zvati vjernicima znamo napraviti osim davati komentare? E tu se opet stvara raskorak između onoga što Bog od nas očekuje i od onoga što mi radimo. Imamo niz raskoraka, brate i sestre. Najgore je kada se kaže, ma Bog će pomoć, ne boj se, bit će sve u redu. Samo ti zatraži od Boga, Bog će ti to riješiti. Onda izgleda da Bog samo rješava naše želje. Kad će Bog doći na red da On kaže našu želju za nas, koja je nekad puno korisnija od niza naših stramputica ili lutanja koje pri tome imamo. Brate i sestra, mi smo evo proslavili na svoj način Božić.
Svatko od nas u svojoj navici. Svatko od nas u svojem ritualu. Sad dolazi vrijeme koje se zove vrijeme kroz godinu. Vrijeme koje je na neki način ono uobičajeno, dok ne počne ponovo korizma, pa ćemo onda ući u najfazu intenzivnije pokora, razmišljat ćemo o tom dijelu. Ovo je savršeno vrijeme u kojem trebamo, brate i sestre, stati i postaviti sebi pitanje. Je li ja zbilja ulažen, vidim malo truda, da upoznam Boga koji je drugačiji, očito drugačiji od mnogih mojih planova, od mnogih mojih zamisli, od mnogih mojih želja? Je li zbilja pokušavam u tom traganju za živim Bogom mijenjati neke svoje navike koje, eto, su sastavni dio mog života, a znamo da nisu dobri? Hoću li ostati na raskorak od Boga ili ću nekad čineći i poprilično nemoguće stvari činiti ono što Bog od mene želi za moje dobro i za dobro mojih bližnjih. Amen.